nismo prvi put mi sad započeli s istraživanjem. Istraživanja su započela tu još 1958. Gdje su manje površine istražene, te nije bilo moguće dobiti neku potpuniju sliku kako se život tu odvijao na ovom humku od prije nekih 3000 godina prije sadašnjosti, kako za sad pokazuju podaci. Ova istraživanja će obuhvatiti se ukupno oko 1000 metara kvadratnih i radit ćemo na nekoliko lokacija. Ovo dvorište je samo jedna lokacija gdje trenutačno istražujemo. Život se odvijao na ovom humku puno prije ove utvrde koju danas vidimo. Ali u ovakvim nekim rovovima koji presjecaju humak, mi ćemo sa svake strane otvoriti po jedan, gdje god je moguće, da se dobije presjek i da se ustanovi kako je taj humak izgledao u prapovijesti, kako je izgledao u srednjem vijeku. Jer ono što se već sada zna je da nije izgledao ovako kako izgleda danas. Nama je teško u ovoj fazi sad još reći što je od nje izvorno. Ona se prvi put spominje u 14. stoljeću, vezano za, spominje se župnik, znači da tada već ima župnika svog, što bi upućivalo da je možda i starija, da možda postoji u 13. stoljeću, ako već sad u 14. ima nekog svog župnika i spominje se u popisu dubovačkih župa.